Govoriti u Znanstvenom institutu u Trajštaku, u Gradišću, u Austriji, o 100. obljetnici smrti Dore Pejačević sigurno je poseban, za mene osobno, užitak, a moglo je biti očito i jedno dobro poznavanje sa životom i sa glazbom Dore Pejačević. Naime, Dora Pejačević, rođena 1885. preminula je 1923. stara tek 37 godina, 5 tjedana nakon što je rodila sina Teodora od sepse u Minhenu u bolnici, i tada je, nažalost, njezina ostavština, njezini rukopisi ostala u kući supruga Otomana von Lombea i godinama se zapravo o tome svemu nije puno znalo. Tek je negdje 1980. godina, 82. zapravo, profesor Šaban, profesor klavira na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, iz Beča donio rukopise i nešto što je bilo već tiskano za vrijeme života Dore Pejačević, i tada na neki način počinje ponovni život glazbe. Jer glazba živi jedino kad ju se svira, kad je izvođena i kad ju se sluša. Sam rukopis, sama manuskript, sama partitura ne govori nikome baš mnogo. Tako da danas imamo u povodu 100. obljetnice smrti Dore Pejačević doista vrlo sretnu situaciju da se njezine, pogotovo simfonija u Frismolu, izvodila u ovoj godini i u Londonu, i u Leipzigu, i u Lincu, u Zagrebu nekoliko puta i još možda negdje drugdje, a mladi glazbenici, prvenstveno pijanisti i solopjevači, jer je ostavila vrlo zanimljivi i bogati broj solo pjesama na hrvatske i na njemačke tekstove, vrlo rado posižu za tom ostavštinom. Osobno sam imala zadovoljstvo i sreću govoriti o Dori Pejačević u Oslu, u Parizu, u Berlinu, sada eto i u Gradišću, i nadam se da će biti još prilika ne samo da govorim, nego da ljude i upoznajem sa tim vrlo zanimljivim, bogatim, skladateljskim opusom koji govori o glazbi s prijelaza 19. u 20. stoljeće, dakle u jednom kasno romantičnom stilu, ali u svakom slučaju vrlo nadarene i dobro obrazovane skladateljice.